Dobar dan, draga djeco. Ja sam Damir Orlić, glumac gradskog kazališta Lutaka Rijeka. I dobrodošli u Lutkarsko skauča. Danas ćete upoznati mog prijatelja Čupka. Čupko je razigran, nestašan i u ova pomalo čudna vremena nije baš sve stvari dobro razumio. Pogledajmo što je Čupko naučio u školi na daljinu. Zatvorene sve su škole, a to neka djeca vole. Da, ovih dana sva su djeca kući, ali to nije razlog da se ne uči. Ma, učenje je dosada prava. Učiteljice nema, zašto da se mučim zabadava? Čupko, mi djeca znamo da stvari nisu kao prije. Ali to razlog nije da se izležavamo po cijele dane. Razbacujemo igračke na sve strane. U televizor ili monitor satima zurimo. Po kući neprestano skačemo i jurimo. Meni to baš zvuči fora. Sad je vrijeme kad odgovoran bit se mora. Pa kako se to onda uci kad moraš biti kuci? I dalje imamo svoj raspored sati. Koji se svakog dana točno prati. Učiteljice nam šalju gradiva nova. Ja učim velika i mala slova. Vježbam ih tečno čitati. I uvijek na vrijeme zadaću napisati. Aha! Kako sviras kad nema glazbene škole? Preko Skype-a s učiteljicom vježbam sviranje viole. Ne možemo u park na nogomet, pa to je prava koma. Zato u školu na trećem vježbamo doma. Jedan, dva, tri, četiri. Aha! Sada kad sam sve shvatio, odmah sam se posla prihvatio. Usio sam prirodu, matematiku, ponovio slova i hrvatsku gramatiku. Znanje sam u glavu ulijevao, marljivo vježbao i na kraju pjevao. I još mi mnogo vremena osta, jer zabave i igre!